E što mislite da je najveća prepreka na vašem putu do uspjeha? Šta vi mislite da je? Ne znam šta vi mislite da je, ali to što ću vama sad ja reći, Boga mi, neće se vama sviđati. Najveća prepreka, ajde da čujem, šta mislite da je najveća prepreka prema uspjehu? Da, to je jedna osoba koju vidite kad se jutro u ogledalo pogledate dok ste u kupatilu, a to si ti, vi, mi, ja. Svi mi imamo potencijal biti istinski uspješni ili istinski sretni. I kažu da život ovisi 10% onome što se nama dogodi i 90% o tome kako ćemo na to odreagirati. Kakva će biti moja reakcija na te vanjske okolnosti, na vanjske informacije, na probleme na koje ću naletiti. Jer vi sami odlučujete kako ćete živjeti. Odlučujete s kime ćete se družiti, odlučujete kakve odluke donosite na osnovu toga, jer loše odluke donosite, doći će do loših rezultata. I sve možete prevladati. Možete. Strah, stres, sve prepreke, ali morate u to vjerovati. Jer strah, to je normalna emocija koju osjećamo kada se možda uhvatimo, prihvatimo nešto novo. Ali kao prvo moramo se riješiti svojih ograničavajućih uvjerenja i negativnih priča, zašto nešto ne možemo i načina razmišljanja koji nas limitira i limitira naše potencijale i sami sebe hipnotiziramo. Pa naravno da nije lako to. Naravno da je to proces, ali život je ipak samo jedan, jel tako? I hoćeš li biti sam sebi prepreka, ono stoji sam sebi pa sam sebe smetaš, ili ćeš biti sam sebi heroj, okej? Okay? Ti odlučuješ o tome. Niko drugi, ni tvoj tata, ni tvoja mama, ni brat, sestra, ni država, ni politika. Jer ako ste čitali moju knjigu, vi ste vaše vrijeme, viš dva puta smo već tiskali. To ti je super vodič za oslobađanje od ograničavajućih vremena. Možete kupiti ovu knjigu i napravite prvi korak. Kliknite tamo na poveznicu i naručite knjigu Vi ste vaše vremena. I jednom za uvijek se riješite ovih uvjerenja koje vas drže na mjestu. I nemojte si osuditi, vjerovati mišljenje drugih ljudi koji limitira vaš uspjeh, vaše potencijale i vaše ciljeve. Kliknite palac gore, pretplatite se, šerajte ovaj video, dijelite ga, idite na druge socijalne mreže i na TikToku sam za one malo mlađe i one malo manje mlađe i vidimo se dalje. Ćao!